to se nazvalo ovoj tiskovnoj, kao što je najavljeno, grupe ilegalnih migranata, velike grupe naoružanih ljudi, pljačkaju planinare, slučajne prolaznike, radnike u Gorskom kotaru, a vlada žalosti šta vlada Republike Hrvatske, poglavito ministar unutarnjih poslova, Božinović, premijer Plenković, to kao da žele sve zataškati ulazak ilegalnih migranata na to područje gdje je ugrožena sigurnost građana na pograničnom području, više ne samo na pograničnom području, nego daleko od Bihaća, znači i po 120 km. Ja imam ovdje i slike koje izlaze, fotografije koje su izašle snimljene sa jednoga, znači, mjesta, u više navrata. Međutim, nitko ništa ne poduzima, čak ni Vijeće za nacionalnu sigurnost koju je predsjednik Republike na čelu zajedno sa premijerom, dok se oni svađaju u biti ilegalni i dok se samo izvještava o koroni. Naravno da je korona vrlo veliki problem, međutim, ljudi su ugroženi na ovim pograničnim područjima gdje su tijekom pljačke naišli tu stanovnici i gdje su i napali Mačekom prema svjedocima koji o tome govori i o tome upozoravaju. I ljudi su u strahu na tom području. Nitko ne kontrolira to područje. Policija ne može, nema snage dovoljno, nema ljudi, nema... Tako da je začuđujuće, još jednom ponavljam, zbog čega se šuti. Naravno da u ovom trenutku kada je Bihać i to područje sa Bosnom i Hercegovinom jedna tempirna bomba migranata koji će krenuti prema Hrvatskoj, a u biti dok u isto vrijeme austrijski kancelar Kurz kaže da je gotovo vrijeme otvorenih vrata i da više migrantima nema kao do sada ulazak u njihove države, s tim da je Slovenija stavila vojsku, tj. Aktivirala je vojsku na granicama, Republika Hrvatska šuti. Zašto vodi ministar Božinović politiku šutnje? Ili neka se on uputi tamo u jednu vikendicu ili jednu kuću tamo prenoćiti ako ima hrabrosti, a ne da vode on i premijer Plenković i ministar Božinović kao najodgovorniji mutavu politiku. Ja ću danas uputiti zahtjev za na Odbor za nacionalnu politiku, nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku, jer tamo se članovi se hitno sastanemo. Naravno, pozivam predsjednika Republike Hrvatske i premijera da stave na točku dnevnog reda, na tu dugo očekivanu, dok sam svađao u tu sjednicu nacionalnog vijeća, pitanje ilegalnih migranata u Hrvatskoj, jer je to ogroman problem na ovim područjima, velike štete građanima Republike Hrvatske, poglavito Gorskog kotara, Zagore. Ljudi se jednostavno ukazuju na taj problem, zovu me, velike su grupe, evo fotografije dokazuju to. Ja ne znam zbog čega šute, ne znam zbog čega šute. Evo imamo fotografije, ja ću još jednom pokazati, možete ih svi vidjeti na jednom samom mjestu, to je na Mrkoplju, na jednom mjestu ima kamera i tu je vidjela 30 stupne po 50 ljudi, 100 ljudi jednostavno na tom video zapisu i skinute su slike, nesmetano prolaze. Oni u Republici Hrvatskoj nesmetano prolaze, ilegalni migranti. Razumljivo je da treba biti humanitarna crta, ovo što se radi, to je nevjerojatno, jedna normalna država ako mogu ljudi ilegalno ulaziti preko granice.